Vidjelica Valentina Papagna, Bog otac šalje mu nju svijet, 28. travnja 2024. Za vrijeme svete mise, nakon pričesti ukazao se gospodin Isus. Pokazano mi je kako se očituje za vrijeme svete mise. Vidjela sam ga uzdignutog iznad svećenika. Kretao se po crkvi. Bio je sav u bijelom i tako blistav. Istinski je prisutan tijekom svete mise, osobito nakon posvete. Nakon što sam ga primila u svetoj pričesti, čula sam da mi govori. Ostani na koljenima jer si još uvijek jako u mojoj prisutnosti. Potom sam čula Boga Oca, kako mi govori. Kćeri moja Valentina, dolazim ti se žaliti kako se moj sin Isus vrijeđa u svakoj euharistiji, u ovoj crkvi i u svakoj crkvi. Ljudi ga dolaze primiti, bez pokajanja, ispovjedi. Primaju ga slijedeći ono što svi drugi rade, bez kanja za svoje grijehe. Toliko sveto grđa, ali kažem vam, djeco moja, svijet je toliko grešan da više ne mogu gledati u očičanstvo, tako neposlušno. Poslaću munju za munjom na svijet. Nema izlaza dok se ljudi ne probude, ne prihvate da sam ja iznad njih i da sam Bog Otac. Moja djeca su neposlušna. U viziji sam vidjela Boga Oca kako drži raširene ruke. Mnoštvo munja izlazilo. O gospodine, molim te, budi milosti prema ovom neposlušnom čovječanstvu. Također vidjelica je primila poruku da mnogi mladi ljudi umiru nepokajani. Jutros kad sam molila anđeo gospodnji, Isus je došao i rekao mi: Valentina, danas kad budeš išla u crkvu, prinesi mi sve mlade ljude, posebno duše onih mladih koji umiru. Toliko mladih umire bez pokajanja. Traži da im bude milostiv. Traži me da im spasim duše. U drugoj poruci gospodin zahtjeva da molimo za obraćenje grešnika. Jutros je došao anđel i odveo me u duhu kapelu katedrali Svetog Patrika. Stali smo u kapelici okrenuti prema tabernakulu. Anđel mi je rekao: moram vam reći dobre vijesti. U ovoj crkvi postoje mnoge molitvene skupine, ali najvažnija je molitvena skupina Cenakula Krunice. To najviše koristuje crkvi jer je blažena majka ta koja vodi u skupinu. Ono što naš gospodin zahtjeva je da morate moliti za obraćenje grešnika u svijetu. Objava 23. travnja 2024. Jutros je došao anđeo i odveo me u čistilište. Vidjela sam mnogo vrčeva, prljavi, stari. Anđeo mi je rekao da ih moram očistiti i ulaštiti. Čišćenje vrčeva je zapravo pomoć svetim dušama. Što sam čistila vrčeve, ispred mene se pojavila ispovjedaonica. Bilo je potrebno čišćenje i poliranje. Blažena majka je vrlo posebna, rekao mi anđel. Ispovjedaonice su bile pune prašine. Čula sam glas: vidiš ovu ispovjedaonicu, skuplja prašinu jer je rijetko ko koristi. Trebamo slaviti i hvaliti našeg gospodina. On je toliko dobar. Također, ova vidjelica 1. siječnja 2023. zapisala je da je dobila ključnu riječ za novu godinu. I oko 3 sata jutros je došao Isus i rekao: pokajanje, obraćenje, molitva i povjerenje u mene. Probit ću se kroz zlo, dolazim spasiti svoje čičanstvo i učiniti se lijepim, novim i mirnim. Ovo je lijepa poruka nade. Kočer, ove vidjelice
otkriveno koliko je bitno da zazivamo predragocjenu krv Isusa Krista i s tom molitvom zaštitimo sve ljude. Što više ljudi zaziva predragocjenu krv gospodina našega Isusa, to će zlo više bježati.